Dakle, uz Jer... grad Zagreb, grad Pule, da, grad sa najviše poduzetnika na 1000 radno sposobnih stanovnika, konkretno 69, ali ono što bih istaknuo, dakle, da i ove godine smo osigurali u proračunu grada Pule 1 000 000 kuna za direktne novčane potpore našim poduzetnicima sa područja grada Pule kroz 8 različitih mjera i koristim ovu priliku pozvati sve zainteresirane da se prijave na ovaj javni poziv, jer dakle mogu kroz 8 mjera dobiti direktne novčane potpore za njihovo poslovanje, za nabavku opreme, za samozapošljavanje, za veću produktivnost, konkurentnost na tržištu, stoga iskoristite ono što vam grad Pula nudi. Prije svega mi moramo biti zahvalni poduzetnicima jer oni stvaraju novu dodanu vrijednost, oni svojim radom i plaćanjem poreza omogućavaju gradu da financira brojne druge djelatnosti od kulture, sporta i da ne nabrajam dalje, no poučeni iskustvom do sada, dakle, sredstva su uvijek iskorištena u potpunosti, poziv je otvoren do iskorištenja sredstava najkasnije do 15. prosinca ove godine, stoga evo, svima još jednom poruka, iskoristite ono što vam grad Pula nudi. U ovaj program smo uvrstili određene novine. A to je da smo ove godine po prvi puta, znači, povećali sredstva za žene poduzetnice prilikom osnivanja tvrtki, odnosno obrta, tako da se sredstva koje se njima dodjeljuje uvećavaju za 20%. Na taj način želimo potaknuti žene da se što više uključe u svijet poduzetništva s obzirom na svoje inače obaveze koje imaju i van posla, tako da im na ovaj način omogućimo i dodatan poticaj. Osim navedenog, omogućeno je znači još i 100% priznavanje troškova informatičke opreme za računovodstvene i knjigovodstvene djelatnosti. Povećana su sredstva sa 10 na 15 000 za financiranje pripreme i kandidiranje EU projekata. Znači, želimo potaknuti poduzetnike da koriste sredstva EU kako bi osigurali razvoj svojih poduzeća. I ona mjera koja je jako dobro prihvaćena od naših poduzetnika, a to je nabavka opreme. Znači, zamjena postojeće opreme sa novom opremom, gdje smo povećali sredstva sa 20 na 25 000 kuna, odnosno za one koji su koristili tu mjeru već dva puta sa 10 na 12 500 kuna.